Spajanjem Restauratorskog zavoda Hrvatske i Zavoda za restauriranje umjetnina prije 15 godina nastao je Hrvatski restauratorski zavod. Uz već postojeće restauratorske radionice pri konzervatorskim odjelima, zavod je nastavio stvarati nove lokalne centre konzervatorsko-restauratorske djelatnosti. Svoje radionice zavod često smješta u kulturna dobra graditeljske baštine koje pri tome i obnavlja. Prvi bastion Osječke tvrđe dom je restauratorskog odjela Hrvatskog restauratorskog zavoda u Osijeku. Stradanje kulturne baštine u Domovinskom ratu učinilo je ideju o osnivanju restauratorske radionice u Osijeku neodgodivom. 1993. godine grad Osijek je dodijelio prostor prvog bastiona za formiranje restauratorske radionice i raznovrsnih starih zanata. Uz sredstva Ministarstva kulture i vlade pokrajine Donje Austrije, zavod je započeo sa svojom djelatnošću u siječnju 1999. godine. U osječkom odjelu objedinjeno je restauriranje štafelajnog slikarstva, polikromirane skulpture s pripadajućom stolarskom radionicom, a u istočnom kraku bastiona uređene su izrazito aktivne radionice za kamen koje doprinose obnovi oštećene graditeljske baštine u regiji. Pri tome, osječki odjel usko je povezan s projektom Istraživanje, obnova i revitalizacija kulturne baštine Ilok, Vukovar, Vučedol, kao i s više projekata istraživanja arhitekture. Sjeverni krak bastiona predviđen je za stare zanate, a trenutno su aktivne radionice za štuko dekoracije i vitraje. Nekadašnja srednjovjekovna građevina pod knezom Ludovikom Bačanijem tijekom 18. stoljeća postaje raskošnim baroknim dvorcem. U prizemlju je sačuvana i obnovljena kapela Svetog križa sa sačuvanim i restauriranim oslikom iz tog vremena. O srednjovjekovnoj jezgri današnjeg dvorca svjedoče djelomično sačuvani gotički češki prozor i prozor sa rozetom u zidu zapadnog krila. Grad Ludbreg ustupio je korištenje dvorca za smještaj kulturnih dobara evakuiranih Domovinskim ratom zahvaćenih i ugroženih područja. Godine 1994. otvara se u tom prostoru prva restauratorska radionica i čuvaonica s opremom doniranom posredstvom Bavarske službe zaštite. Konačna obnova dvorca dovršena je 2000. godine kreditom Bavarske zemaljske banke uz jamstvo vlade Republike Hrvatske. Restauratorski odjel opremljen je u prizemlju komorom za dezinsekciju i stolarijom. Na prvom i drugom katu smještene su radionice za restauriranje polikromirane skulpture, slikarstva i tekstila. Tu su također dormitorij i dvorane za stručne skupove i predavanja. Dubrovačka radionica osnovana je 1993. godine pri tadašnjem Zavodu za zaštitu spomenika kulture i prirode uz podršku poglavarstva grada Dubrovnika. Bila je smještena u dijelu prostora Franjevačkog samostana Male Braće i dijelom opremljena donacijom nadvojvotkinje Franceske von Habsburg. Sredstvima Ministarstva kulture i donacijom pokrajinske vlade Lombardije obnovljen je ljetnikovac Staj, u kojemu je od 1999. godine smješten Dubrovački odjel zavoda. Tu su radionice za polikromiranu skulpturu, slikarstvo, papir i kožu, priručna čuvaonica umjetnina i stolarska radionica. Radovi na obnovi Ljetnikovca Kaboga, koji čini cjelinu s Ljetnikovcem Staj, povjereni su Hrvatskom restauratorskom zavodu. Nakon planiranog završetka radova 2013. godine primit će radionice za restauriranje papira i kože te odjel za zidno slikarstvo, a predviđen je i dormitorij u potkrovlju. Time će još jedan od ljetnikovaca rijeke Dubrovačke biti obnovljen i revitaliziran.
Hrvatska restauratorska radionica osnovana je još davne 1954. godine, a 1997. uključuje se u Hrvatski restauratorski zavod. Nova zgrada za restauratorski dio odjela u Splitu otvorena je 2002. godine i predstavlja jedini namjenski građen prostor za potrebe restauratorske struke u Hrvatskoj. Danas tu djeluju odjeli za polikromiranu skulpturu, štafelajno slikarstvo, dokumentaciju i zidni oslik. Zbog povećanja velikih konzervatorsko-restauratorskih zahvata duž Jadranske obale, odlukom Ureda za upravljanje državnom imovinom, zavodu je dodijeljen prostor nekadašnjeg restorana u vojarni Sveti Križ na Dračevcu u Splitu, kojeg nakon uređenja koriste odsjek za zidno slikarstvo, odsjek za kamen te odjel za restauriranje podvodnih arheoloških nalaza iz Zadra. Restauratorska radionica u Zadru osnovana je 1958. godine pri zadarskom odjelu tadašnje Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti. Od 80. godina prošlog stoljeća bila je u sastavu konzervatorskog odjela Ministarstva kulture u Zadru. Od 1999. godine nalazi se u zato obnovljenoj i adaptiranoj kapeli Svetog Roka, građenoj početkom 16. stoljeća. Godine 2006. ulazi u sastav Hrvatskog restauratorskog zavoda. Radionica je specijalizirana za radove na umjetninama štafelajnog slikarstva, polikromirane skulpture i metala. Inovativnost u restauriranju predmeta od zlata i srebra te bliska suradnja s talijanskim kolegama odlika je radionice u Zadru već godinama. U Zadru se također nalazi i odjel za restauriranje podvodnih arheoloških nalaza utemeljen 2007. godine uz formiranje Međunarodnog centra za podvodnu arheologiju s kojim je zavod posebno povezan i s kojim odjel usko surađuje. Odjel ima 4 suvremeno opremljene restauratorske radionice specijalizirane za restauriranje keramike, stakla, metala, drva i drugog organskog materijala. U radionicama se provode sve faze konzervatorsko-restauratorskih radova, uključujući pregled nalaza, planiranje radova, izvođenje neposrednih zahvata na kulturnom dobru uz izradu stručnih izvješća. Obavljeni konzervatorsko-restauratorski radovi prezentiraju se u obliku raznih publikacija i na stručnim skupovima u zemlji i inozemstvu. Grad Šibenik osigurao je prostor na Mandalini, koji bi se uredio za potrebe restauratorskog odjela zavoda. Radovi na uređenju su u tijeku, a početak rada radionice planiran je krajem 2012. godine. Stotinjak metara ispod katedrale Svetog Vida nalazi se ranobarokna palača Gerbas. Zgrada je bila oštećena u Drugom svjetskom ratu, te su do 60. godina ostali samo vanjski zidovi. Grad Rijeka ustupio je tako oštećenu zgradu za potrebe konzervatorskog odjela i restauratorske radionice pod uvjetom da Ministarstvo kulture provede konzervatorsku obnovu građevine. Dio prizemlja i prvi kat adaptira se za potrebe restauratorskog odjela zavoda, koji započinje radom 2005. godine. Konzerviranje i restauriranje baštine, slikarstva i polikromirane skulpture s područja Istarske i Primorsko-goranske regije prošireno je na restauriranje zidnog slikarstva. Najveći program zidnog slikarstva tog odjela odnosi se na obnovu upravne zgrade bivše tvornice šećera. Prva restauratorska radionica na području Istre formirana je u crkvi Marije Traverse u Vodnjanu 1988. godine, te se i danas povremeno koristi. Za kontinuiranu konzervatorsko-restauratorsku djelatnost 1990. godine osiguran je od strane Porečko-pulske biskupije prostor župnog dvora i bivšeg samostana u Juršićima. Tu su restauratorske radionice za polikromiranu skulpturu i štafelajno slikarstvo. Od 2009. godine djelatnost je proširena i na odjel za kopnenu arheologiju koji pokriva Istarsku i Primorsko-goransku regiju.
Grad Pula ustupio je zavodu prostor utvrde Sveti Juraj, gdje su u tijeku radovi na uređenju za potrebe restauratorskog odjela. Prostore na Zmajevcu počeo je 1982. godine uređivati tadašnji Zavod za restauriranje umjetnina u sporazumu s tadašnjom Jugoslavenskom akademijom znanosti i umjetnosti. Danas je tu smještena većina radionica službe za pokretnu baštinu s najvećim ateljejima za restauriranje slika velikog formata i polikromirane skulpture. Prostor je nasljeđen od majstorske radionice Vanje Radauša, pa je tu uređena i njegova memorijalna soba. Osim restauratorskih ateljeja, tu je stolarska radionica, radionica za restauriranje namještaja, dokumentacijski odsjek pokretne baštine, fotolaboratorij, knjižnica, arhiv, čuvaonica umjetnina i novo uređeni prirodoslovni laboratorij. Radionice službe za pokretnu baštinu u Zagrebu nalaze se još na lokacijama u ulici Kneza Mislava i u Bočarskoj ulici, gdje se u unajmljenom prostoru provode radovi na kamenoj plastici i štuko dekoracijama. Poslovi na arheološkoj baštini, zidnom slikarstvu i mozaiku vezani su uglavnom za radove na terenu. Njihovi uredi i dokumentacija nalaze se na više lokacija u Zagrebu. Zgrada u Ilici 44 podignuta je 1844. godine i istaknuto je djelo klasicističke arhitekture, čiju je gradnju vodio znameniti zagrebački graditelj Bartol Felbinger. Nakon raznih korisnika i dogradnji, danas je na prvom katu smješten odjel za graditeljsko nasljeđe i dokumentacijski odjel službe za nepokretnu baštinu, dok su na dijelu drugog kata radionice za restauriranje tekstila, papira i kože. Zgradu u Grškovićevoj ulici dao je podići zagrebački biskup Josip Galjuf u 18. stoljeću. Služila je kao ljetnikovac za mlade svećenike. Zgrada je rijedak primjer baroknog prigradskog ljetnikovca na području koje tada nije bilo izgrađeno, pa se zgrada kao jedini zidani objekt nazivala zidanicom. Od svog osnutka 1966. godine Restauratorski zavod Hrvatske koristi zgradu kao svoj radni prostor. Danas je to upravna zgrada Hrvatskog restauratorskog zavoda u kojoj ujedno djeluje i radionica za restauriranje metala. Djelatnost zavoda na području grada Zagreba odvija se na 12 lokacija, a ukupno diljem Hrvatske na 26 lokacija u 8 gradova. Uzimajući u obzir rasprostranjenost zavoda, nastoji se ujednačiti i unapređivati kriterije struke na cijelom području Republike Hrvatske uz podršku Ministarstva kulture, usku suradnju s konzervatorskim odjelima te svim institucijama i suradnicima vezanim za zaštitu kulturne baštine.